Dobrodošli u objašnjenje meditacije rekondicioniranje tijela prema novom umu. U narednih nekoliko minuta ćemo ponuditi objašnjenje zbog kojeg ćete dodijeliti veće značenje tome što radite i zašto to radite u ovoj meditaciji. Izvjestan broj ljudi je kondicioniran ili možemo čak reći hipnotiziran u uvjerenje da nam treba razlog za radost ili, na primjer, razlog za zahvalnost. To je onaj učinak u kojem dolazi do promjene unutar nas iz razloga što kad se određeni događaj koji se dogodi izvan nas stvori promjenu osjećanja unutar nas. I mi počnemo obraćati pažnju na razlog zbog kojeg se je to dogodilo. I taj razlog je uglavnom neka stimulacija naše senzorne percepcije iz vanjskog svijeta koja se očituje kao emocija. Nakon što ta stimulacija prođe kroz naš sustav oblika vjerovanja, naš mozak tada kao da fotografira to stanje, to jest taj razlog ili uzrok koji nas je doveo do toga da se osjećamo drugačije. To je način percipiranja realnosti kroz uzrok i posljedicu. To je Newtonovski model realnosti. Kvantni model realnosti nije uzrok i posljedica, nego uzrokovanje posljedice. To znači da trebate odašiljati ili emitirati, na primjer, zahvalnosti svog srca prije nego što se namjeravano iskustvo dogodi. I potrebno je da osjećate radost slavlja i tu ushićenost zbog tog događaja prije nego što se on u stvari dogodio. I to u stvari znači da ako vi, na primjer, želite biti imućni, morate se osjećati kao da živite u obilju prije nego što postanete imućni. I to također znači da ako želite ostvariti uspjehe u svom životu, morate osjećati vlastitu osnaženost i samopouzdanje prije nego što se uspjeh dogodi. I to također znači da ako vi želite doživjeti ozdravljenje, morate osjetiti svoju cjelovitost ili nefaličnost sebe prije nego ozdravljenje nastupi. Isto tako to znači da ako želite doživjeti mistično iskustvo, morate se osjećati mistificirano ili kao da se dešava čudo prije nego što se to dogodi. To je sve tako zato jer je vaše tijelo u svojstvu nesvjesnog uma i ono ne zna razliku između emocije doživljene u stvarnom iskustvu i emocije proizvedene samo mislima ili razmišljanjem. Za tijelo to je potpuno isto. To je ono što nazivamo emocionalnim uvježbavanjem. A radi brojnih istraživanja na području neuroplastičnosti znamo da mentalno uvježbavanje mijenja mozak i tijelo. Ali mentalno uvježbavanje djeluje kudikamo značajnije kada je tom mentalnom uvježbavanju dodijeljen entuzijazam nekog osjećaja. Pa evo i jednog primjera. Ako imate namjeru da ostvarite zdravlje, prema istraživanjima doktora Joea Dispenze, koja pokazuju da svi ljudi koji su ozdravljivali na spontani način u svojim svjedočanstvima govore o dostizanju nivoa cijelosti, cjelovitosti ili nefaličnosti sebe i svog tijela i vlastitog zadovoljstva sobom. Govore da su došli u stanje u kojem su se prestali brinuti da li imaju bolest i to je u stvari bio trenutak u kojem su se izliječili. Drugim riječima, ti ljudi nisu čekali da se dogodi izlječenje, nego su svojim razmišljanjem iskultivirali i organizirali u tijelu način osjećanja kao da se to već dogodilo. I samim time nisu više svojim ponašanjem iskazivali zabrinutost u vezi ishoda. Došli su do trenutka u kojem su se osjećali toliko cjelovito da više nisu ništa niti trebali. I to je bio trenutak u kojem se to desilo. Tako da ta emocionalna uvježbavanja, koja dodajemo kao booster, kao pojačivač, kao driver mentalnom uvježbavanju, pojačavaju i ubrzavaju proces na vrlo očaravajući način. Oni koji to tako i rade znaju o čemu govorim. Nadalje, u određenom trenutku u meditaciji bit ćete pozvani da naučite svoje tijelo emocionalnom stanju hrabrosti, obilja, cjelovitosti tijela, mističnosti. Bićete pozvani da u sebi kultivirate određeno emocionalno stanje prije nego što se u vanjskom svijetu dogodi događaj koji bi ga isprovocirao spontano. Jer će se kroz emocionalno uvježbavanje dogoditi da će vaše tijelo kao nesvjesni početi vjerovati da se nalazi u toj budućoj stvarnosti već u tom trenutku. I vaše tijelo će se početi mijenjati, zato jer
emocija koja je tada stvorena u tom iskustvu je informacija koja počinje signalizirati nove gene na nove načine. Tako da ćete na neki način vi organizirati mentalno okruženje koje će početi signalizirati nove gene na nove načine, prije nego što se taj događaj stvarno desi u vanjskom svijetu. I što više prakticirate emocionalno uvježbavanje, to ćete biti više u stanju da kultivirate takvo stanje svojom svjesnom i namjernom odlukom. I kako naš dragi dr. Joe Dispenza voli reći, misli su jezik kojim govori a osjećaji su jezik kojim govori tijelo. Što postajete vještiji u kultiviranju odabranog emocionalnog stanja, to više vaše tijelo mijenja svoja biokemijska stanja. Mijenja svoje hormone, mijenja neurotransmitere i neurohormone i mijenja svoje genetsko ekspresioniranje kroz proizvodnju drugih proteina u stanicama. Proteina koji su u skladu sa tim emocijama. Nije toliko teško za prihvatiti da su stresna i nemirna stanja razlog proizvodnje nedovoljno kvalitetnih proteina u stanicama. Istraživanja dr. Joea Dispenze su na raznim radionicama diljem svijeta pokazala kako su se mnogi ljudi koji su koristili ovu meditaciju izliječili od kroničnih bolesti jer njihovo tijelo više nije živjelo u prošlosti i nije bilo određeno i definirano tim emocijama, nego je počelo proživljavati budućnost u sadašnjem trenutku. I tad su novi geni bivali signalizirani na novi način i tijelo je odgovorilo na novi Tako da kada imate iskustvo osjećanja neke emocije prije događanja samog događaja, tada više ne živite po starom Newtonovom modelu definiranja realnosti, po uzroku i posljedici, nego živite po novom kvantnom modelu definiranja realnosti koji je uzrokovanje posljedice. Pa sad, ako je emocija end produkt nekog iskustva i ako mi iskažemo zahvalnost za to iskustvo svojom emocijom, mi počinjemo mijenjati svoj mozak i svoje tijelo na način da tijelo izgleda kao da se je to već dogodilo. I to je trenutak u kojem se možete opustiti i jednostavno dozvoliti tom iskustvu da vas nađe. Ova meditacija je doživjela veliku popularnost od trenutka od kada je lansirana i u njoj se stvarno možete opustiti i relaksirati jer ona nije neki intelektualno zahtjevni proces, nego je proces koji osjećate u svom srcu. I dozvolite sebi da osjetite te emocije i dozvolite svom tijelu da bude podignuto do novog uma. Uvjeren sam da ćete uživati. Hvala što ste slušali.